Poljoprivrednik analizom plodnosti tla može saznati u kakvom je stanju tlo na njegovom poljoprivrednom zemljištu. Ovom metodom dolazi se do točnih podataka čim i u kojem omjeru izvršiti gnojidbu. Gnojidba je vrlo važna i zahtjevna agrotehnička mjera koju treba obavljati s velikom pažnjom, te nikako ne treba dopustiti da se obavlja na pamet. Prilikom pravilne gnojidbe u tlo se unosi ona količina hraniva i u onom sastavu koji je biljci potrebna za normalan rast i razvoj. S tom mjerom poljoprivrednici, osim što biljci osiguravaju prijeko potrebne hranjive tvari, smanjuju se i troškove proizvodnje, jer osnovna gnojidba u poljoprivrednoj proizvodnji iznosi i do 60% svih troškova, ali i razmišljaju ekološki. Samim ti se i racionaliziraju troškovi u poljoprivrednoj proizvodnji, što zatim dovodi do toga da se smanjuje onečišćenje tla unošenjem nepotrebnih, odnosno u nekim slučajima veće količine kemijskih gnojiva. Potrebu za svjesnijom proizvodnjom i zaštitom okoliša prepoznali su i u Brodsko-posavskoj županiji, koja uz općine potpisnice projekta sufinancira analize plodnosti tla, a provodi u regionalni centar za biotehnološka istraživanja i razvoj. Cijena ukupne analize iznosi 390 kuna, a pomoću projekta proizvođač plaća samo 20% iznosa. Tijekom projekta imali smo akciju gdje je Županija Brodsko-posavska subvencionirala 50% od ukupne cijene, općine potpisnice sporazuma 30%, gdje bi na kraju krajnji korisnik plaćao samo 20% od ukupne cijene. Što je iznos od 78 kuna. U ovlaštenom laboratoriju u Slavonskom Brodu analiziraju se svi važni parametri u tlu. Mjere se pH vrijednost, humus, kali, kalci, fosfor, hidrolitička kiselost i karbonati kao najvažniji parametri za plodnost tla. Poljoprivrednik uzorke na zemljištu uzima sam, stoga je važno znati kad uzorkovanje i obaviti. Kada je tlo slobodno, odnosno prije bilo kakve gnojidbe. Uzorak je potrebno uzeti sa što više mjesta na parceli, znači uzorak treba biti reprezentativan. A ovo je jedna od mjera koja i služi da tlo koristimo svjesno, te da ga sačuvamo za generacije koje dolaze.